Ja sam sa županom Damirom Dekanićem dva navrata razgovarao i gdje me upoznao s onim što se dogodilo tu večer. To je bilo onome što je napisano sukladno zapisniku policije. Iza toga su se pojavili ovi svjedoci na televiziji. Ja ću nastojati ovih dana obaviti ponovno s njim razgovor da vidimo o čemu je to točno riječ ovdje. U konačnici mislim da su i pokrenuti određeni postupci koji se odnose na nadzor same policije, pa vidjet ćemo šta će to sve dogoditi.